Ogužvam svoje pogužvano lice. U dubini pijeska, zapljusnutog morem, potopljeni tragovi skriveni od češnje. Bosom nogom tražim tvoje stope, a voda mi kvasi promrznute gležnje. Škrto sunce očima što škilje, smetak pogled usmjeren ka tebi. Kako proći tamom ove spilje, da mu je vapaj utihnuo ne bi. Slušam vjetri pjevaju mi pjesmu, onu tvoju što si pjevala mi krado. Drhta vlasti nadamnom se znoji, budeći mi snove nahranjene nadom. Pospan mjesec zatamnio sjene, pomogao studeni da promrzne tijelo. Tvoje misli ne dopiru do mene, kopčam svoje preusko odijelo. Gužvam svoje pogužvano lice, zaronjen u jastuk u pogrešne sate. Oči drijeme, probuđene želje, da na moje tijelo tvoje ruke srate. 2 godišnja doba. Trajali smo koliko traju 2 godišnja doba i nanijeta prašina na stijeni. Za nju sam bio samo odabrana roba, a ona sve najdraže meni. Još uvijek osjetim njene usne vlažne i mrasa obraza njenih. Nisam htio prepoznati osmijehe lažne i glumu drhtaja vrelih. Govorila je da sam ju samo ljubavi i velika skrivena tajna, a u stvari sam bio samo jadnik i korisna utjeha sjajna. Pomislio sam, mogu i želim da volim, a ona to nije htjela. Ne vjerujem kome da se molim i sa mnom koliko je smjela. Shvatio sam njenu potrebu za ramenom, na koje može da plače, a ja se divio njenom pramenom i htio je sve više i jače. Njene bez poljubca i lijepe riječi, bez podignute ruke i maha, na kraju nismo imali šta reći, otišla je zbog straha. Čitam sva njena napisana štiva, pjesme i kratke priče i pogledi u suzama pliva, a želja niče i niče. I gledam na stolu njena knjiga i njen lik na naslovnoj strani, gledajući je oko mi nezaustavljivo miga i dušu pogledom hrani. Nije ona napustila mene, niti ja nju. Mi zajedno mogli nismo se ni zaklali u dobru i zlu, sada smo tu gdje jesmo.